potencijalna buduća učesnica, Elite 8, Anđela Đuričić, ponovo je zapalila društvene mreže svojim vrelim videom, koji je objavila na popularnoj društvenoj mreži Instagram. Ovoga puta, snimak je nastao u jednom luksuznom letnjem odmaralištu u Crnoj Gori, gdje je Anđela uživala u odmoru pre nego što će se najverovatnije priključiti elitnom takmičenju na snimku. Angela ističe svoju zadnicu, koja je često bila predmet komentara tokom njenih prethodnih učešća u zadruzi. Ova provokativna objava izazvala je veliku pažnju javnosti i izazvala žestoku raspravu među njenim pratiocima na društvenim mrežama. Nakon što je Angela objavila ovaj vreli video, društvene mreže su se usijale od komentara. Mnogi su izrazili oduševljenje Anđelinom hrabrošću i samopouzdanjem, dok su drugi kritikovali njen potez, tvrdeći da je preterala. Biće razvlačenja po rehabu. Prdeš Hanuma, ni obraza, ni stida. Nakon onolikih poniženja trebala bi se u crnu zemlju zakopati, gutalica, ti to reklamiraš dučan, da ne zaboravi vlažne maramice, e gutačica razvaljena, sram vas bilo, iskreno dobra, da se nisi izbrukala, svaki muškarac bi te želeo, ali, zvezdan te upropasti, to radi mnogo devojaka, snima i slika provokativno. Ali ona je najstrašnije osuđivala i predstavljala se kao čedna, moralna i fina. Što bi kuma rekla bogougodna, nizali su se komentari na društvenoj mreži Facebook.